Bosanska Posavina i područje Bosanske Posavine još uvijek je u mislima onih ljudi koji su je napustili 1992. godine. Ali veliki broj njih iz dana u dan ide preko rijeke Save u svoj rodni kraj, ne mogu ga zaboraviti, iako on živi u njihovim srcima, u njihovim dušama. Mi smo danas u Slavonskom Brodu. Razgovaramo sa čovjekom koji je jedan od najvećih, ako ne i najveći poznavatelj situacije u Novom Selu. Dragi prijatelji, ponos Posavine danas u Slavonskom Brodu s gospodinom Jozom Kovačevićem. Dobar vam dan, gospodine Jozo. Dobar dan, gospodin Anto. Evo, danas smo u Slavonskom Brodu, razgovarat ćemo o jednom od najvećih, prijeratnih najvećih sela u Bosni i Hercegovini, Novo Selo. Da, jedno, dobro ste rekli, jedno od najvećih, sigurno najveće u općini Bosanski Brod. Po popisu stanovnika 1991. godine to je selo bilo po površini drugo iza Velike Brusnice, a broj stanovnika je bio 2953 stanovnika. Govorimo o Novom Selu kao selu, ne kao mjesnoj zajednici. To je još veći broj. U tom Novom Selu je, mom Novom Selu, kako ja obično kažem, povijest se zaista okrutno poigravala od njegovog nastanka pa sve evo do nedavno, do tog zadnjeg rata. Selo kroz svoju povijest je 3 ili 4 puta mijenjalo ime. Zatim je poznato kao selo koje je nastalo maltene na močvarnom tlu u to vrijeme i zato njegov prvi naziv je bio Otočak, jer su mali otoci bili između tog plavljenog područja na kojima se jedino moglo živjeti. Međutim, kroz povijest godinama to selo je postalo jedno od najrazvijenijih, najnaprednijih sela u tom dijelu Bosanske Posavine, ne i najveće. A u BiH je bilo poznato jer je dalo je 2 doktora znanosti, do rata govorimo, dalo je 10-ak svećenika, od kojih još uvijek 6 ili 7 je živućih, nešto u mirovini. Jedan od njih je i čovjek koji je odgojio generacije svećenika, generacije teologa, magistar, profesor Božo Odobašić. Tako je, Božo Odobašić je posebna osoba koja je vrlo, vrlo važna i mi se ponosimo s njom uz i mnoge druge. To je čovjek koji je, iako u mirovini, još uvijek spreman sjesti u auto iz Sarajeva doći na svaku kulturnu ili kakvu drugu prigodu u selu se pojaviti i zajedno sudjelovati sa svojim bivšim mještanima. I ono je što mi možemo komotno reći jedna moralna vertikala koja nas, barem ove mlađe njegove sljedbenike, čini ponosnim i držimo se na neki način njegovih i smjernica i uputa i drago nam je da takav čovjek da je ponikao u našoj sredini. Evo, u svijetu i u znanosti mnogi znaju reći, a to je zapravo i stvarnost, da je enciklopedija zapravo jedna vrsta dokumenta koja govori o dešavanjima na nekom području. Pa tako imamo Hrvatsku enciklopediju, enciklopediju hrvatske znanosti, umjetnosti itd. A imamo i nekoliko knjiga svojevrsnih enciklopedija Novoga Sela. Vi ste autor? Jesam. Ja sam jedan od autora koji su pisali o Novom Selu. Moje nešto novijeg datuma, jer ja sam čovjek koji je počeo razmišljati o važnosti sela, o njegovoj povijesti, o korijenima i mog roda i mog zavičaja, tog užeg, tek kad sam ovo izgubio mogućnost da u njem živim. Znači negdje poslije 1992. godine i istraživanje, odnosno prikupljanje građe, bogate povijesne građe, me usmjerilo i dalo mi nadu da mogu napraviti nešto. Napravio sam monografiju koja se zove Novo Selo, koja govori o nastanku sela i njegove župe, što je nedvojbeno i nemoguće razdvojiti. Zatim, taj dio povijesti je toliko važan, toliko je bogat i po svojoj ukupnoj povijesti kao sredine, ali i po osobama koje su iznikle i nastale u toj povijesti, u tom Novom Selu. Jer mi jesmo selo, mi smo zemlju volili, Novoseljani, ali mi smo uvijek se borili da imamo i nekakav posao siguran sa strane.
Niko zemlje nije prodavao, naprotiv, uvijek kupovao. I zahvaljujući i župniku Majetiću, prvom i utemeljitelju maltene župe, prvom župniku u Novom Selu, koji je tamo bio 40 i kusur godina, ostala jedna vrijedna spomenica, koju vjerujem da današnji župnici to ne vode takvom ažurnošću, koja je rasvijetlila i dala puno materijala da bih ja tu mogao monografiju obogatiti. I evo, hvala Bogu, nažalost nemam ih više primjeraka, ali je dobro prihvaćena i drago mi je da je to tako. Evo, vaše Novo Selo imalo je i nešto po čemu je posebno bilo poznato, a vaša ljubav prema toj, ajmo reći, najljepšoj sporednoj stvari na svijetu je iznjedrila i još jednu lijepu, dragu uspomenu na Novo Selo i vjerojatno amanet, kako bismo u Bosni rekli, za buduća vremena. Možda ponovno nekada, ako dragi Bog da, u Novom Selu bude nogometni klub. Da, to je ono sad što ide zaista duboko u emocije, emotivno me pogađa, jer osim što sam se potrudio da to ime ne bude zaboravljeno, a ja sam se tamo angažirao i kao aktivni nogometaš, i kao sportski radnik, i kao trener. I izuzetno mi je drago da je sve ono što je ta Ukrina, nogometni klub kako se zove, naš do rata, ostvario kroz svoju dugu povijest, a ona je zaista duga, ona seže negdje u sredinu 30. godina prošlog stoljeća, da je iznjedrila zaista osoba, igrača, nogometaša koji su napravili izuzetno velike karijere. Neki će reći, Novoseljani se vole hvaliti, međutim ovo su činjenice koje se vrlo lako mogu provjeriti. Iz te sredine, da skratim, već 65. godine je jedan nogometaš, naš Novoseljanin, Franjo Bilić, potpisao prvi profesionalni ugovor sa NK Hajdukom u Splitu. Imamo nešto mlađu generaciju, negdje predratnu, koja je igrala u Bundesligi. Ili Aračić je nastupao za Hertu iz Berlina, Armeniju Bielefeld i tako dalje. Sada je uspješan trener u Njemačkoj. Imamo još niz drugih naših mještana koji su igrali ovdje u Slavonskom Brodu, Stipu Aračića. Ne znam, da sad ne ulazimo u pojedinosti, sve je zapisano u monografiji. I mi smo ponosni na to. Nažalost, kao što ste rekli, možda nekad, ali budimo realni, bit će to zaista vrlo, vrlo optimistički očekivati. Bude tamo neko šut, ali mi smo igralište obnovili 2010. godine i zaista ga obnovili, veliko igralište, međutim sve se rjeđe skupljamo jer mi od svih kategorija imamo samo veterane nogometnog kluba. Ti su veterani čak i igrali ovdje ligu u onom vremenu izbjeglišta do 2000. godine i dosta uspješno. I nama su se rado priključivali dečki iz Dervente, iz Odžaka, bilo nas je zaista dosta. Volio bi da to tako bude, da tamo dođu djeca, da jednog dana imamo podmladak, međutim, budimo realni, sad je situacija takva kakva je, ali mi dok smo živi ćemo to ime uspjeti očuvati. Jer Ukrina nije samo simbol nogometa, Ukrina je malo šira jer i naša glavna ljepotica koja kroz selo prolazi je rijeka Ukrina i zato je takvo ime ovako jedno lijepo i asocijativno i mislim da je drago svima kad to čuju. Vidimo da imate veliku ljubav i danas prema nogometu. NK Ukrina izvire iz svake vaše riječi, a mi smo ovih dana radili na jednom prigodnom zadatku, a to je zadatak formiranja reprezentacije Bosanske Posavine, nogometne reprezentacije, koja bi se okupljala ovako za neke posebne događaje. Vi ćete dobiti, mi iz društveno-kulturne platforme uvijek svojim sugovornicima zadamo i zadatak. Imaćete i čast i dužnost da u ime svih nas napravite ekipu veterana NK Ukrina, a onda ćemo naredne godine, kad se za to ukaže i prigoda i mogućnost, organizirati jednu revijalnu utakmicu, reprezentacija Bosanske Posavine protiv NK Ukrina. Naravno, radi se o veteranima. Ali prije nego što završimo ovaj razgovor, gospodine Jozo,
kako vi gledate na činjenicu da iz Bosanske Posavine porijeklom i rođenjem imamo 19 ljudi, mladih nogometaša u prvim ligama velikih europskih zemalja. Tako imamo reprezentativce u generacijama, uzrastima u 17, 19 i 21, pa čak u nekima i po trojicu, po četvoricu. Da, Bosanska Posavina, kad to govorim, onda mislim na širi kontekst Bosanske Posavine, je zaista oduvijek obilovala mladim talentima, pogotovo nogometašima, u sportu inače, ali mi smo recimo, ja ću biti sad slobodan da se malo vrnem nazad, mi smo u Novom Selu imali da smo mogli formirati boksački klub, tamo negdje 80. godina imali bi prvoligaša, jer je naših 7-8 momaka boksalo u prvoj ekipi radničkog u Slavonskom Brodu. Što se tiče mladih nogometaša i sad i iz Novog Sela, imamo u Augsburgu mladog Josipa Stanića koji je U17 reprezentativac, imamo Marijana Čabraju koji igra za Goricu još uvijek, on je nešto stariji, 23 mislim godine, bi igrao za reprezentaciju Hrvatske u 21 preko plus. A što se tiče iz ovog dijela, pa mi smo imali uvijek jaku ekipu. Odžak je imao izuzetno jaku nogometnu ekipu. Oraš je imalo Hajduka koji je u onoj državi bio izuzetno jaka i poznata ekipa. Ja neću ići sad dalje da govorim o jedinstvu iz Brčkog, ali moramo i to spomenuti. Bosansko-brodski nogomet je posebno obilovao talentima. Pa ja sam imao priliku kao trener da radim sa mnogim tim dečkima koji su napravili kasnije i karijere. Evo recimo spomenut ću Veldina Karića koji je došao mi raditi, ja sam u Poletu vodio juniore u kvalitetnoj ligi BiH i jedan od njih koji je kasnije napravio karijeru preko Željezničara, Vojvodine, u vrijeme rata, Marsonije, čak Dinama, Varaždina, Torina i tako dalje. Znači, Mujčine da ne spominjem, koji su nešto stariji. Sulejman Halilović. Halilović je završio u Dinamu iz Vinkovaca, bio je u Zvijezdi. Puno tih, da sada ne pojedinačno ne idem, ja neću govoriti samo o Brođanima, da ne bude to ne znam posebno, ali mi je drago pročitati i radujem se svakom uspjehu naših dečki, bez obzira iz kog su dijela Posavine. Ono što je najbitnije i što je najvažnije, dakle, Bosanska Posavina živi. Sjećam se jednog intervjua koji je za federalnu televiziju radio Josip Pejaković sa jednom našom starijom mještankom, bakom Mandom Dujmić, koja nažalost više nije živa, koja je rekla na upit: bako, šta će biti sa Bosnom i sa Bosanskom Posavinom? Sine moj, Bosnu i Bosansku Posavinu ne može ništa da uništi. Nije ništa uništilo i neće ni u budući, ona će biti zavijek, a mi nećemo biti zavijek. I mislim da je to jedina istina. Sve što se događalo, a nama je protutnjalo ovdje, da ne spominjemo kakve sve sile i vojske, ali Bosna i Posavina naša je uvijek ostala. Nažalost, moramo priznati, jedan dio Posavine je ostao bez Posavljaka, odnosno bez Bosanaca. Ali i to se da sve promijeniti s Božjom pomoći. Gospodine Jozo, intelektualno bogatstvo Novog Sela je zaista impresionirajuće zbog činjenice da su u vašem selu ponikla dva velika intelektualca, prije svega dva humanista, ljudi koji su u svom životu ostavili veliki trag, ne samo na području Bosanske Posavine, pa evo i Hrvatske, nego mnogo šire. Jedan od njih je dr. Anto Matković, a drugi profesor dr. Luka Đaković. Naša platforma se prije svega bavi pronalaskom i promocijom ljudi koji su nešto napravili, a i u intelektualnom smislu su nešto postigli, akademskom, dakle doktori znanosti sa područja Novog Sela. Da, hvala vam što ste mi omogućili da za ovu prigodu zaista bi bilo i pošteno i važno da spomenemo ta dva naša Novoseljana. Ja ću uvijek reći naša Novoseljana, iako oni nisu živjeli do kraja u Novom Selu. Dr. Luka Đaković, čovjek koji je djelovao i na publicističkom planu, koji je objavio i nekoliko vrijednih knjiga. Za nas Novoseljane je posebno važno, nećemo govoriti njegov tadašnji društveno-politički angažman, što je nebitno u ovoj priči, je bitno da je on 1958. godine Novom Selu omogućio da kao prvo selo
na području općine Bosanski Brod dobije električnu struju. I samim tim činom on je za nas veliki čovjek. Da ne spominjemo ovo sve drugo što je odradio i po čemu je ostao i ostaće zapamćeno u širem smislu i u širem kontekstu i u BiH i u Hrvatskoj. A o doktoru Matkoviću Anti je, mislim, to je osoba koja je svjetski poznata, stručna osoba koja se bavila medicinom, kao što ste rekli. Ima nekoliko izdanih knjiga, čak žao mi je jedna i posthumno napisana. Bila je promocija ovdje u Slavonskom Brodu, Mozak i spoznajni krug, mislim i takav naslov. I to je čovjek koji nas je posebno proslavio i na kog smo posebno ponosni. Na kraju krajeva nije zaboravio svoj rodni kraj ni u onim najtežim godinama 90-im kad nam je bila itekako potrebna pomoć. Uz doktora Matkovića i uz doktora Čakovića bilo je puno ljudi koje je naša plodna ravnica i Novo Selo nadahnjivalo, pa su pisali i o Novom Selu. Tko se to sve u svojim spisateljskim, publicističkim radovima doticao malo čvršće, malo konkretnije vašega Novog Sela? Ovo pitanje zaslužuje malo i širi odgovor. Naime, zaslužuje širi odgovor zbog osoba koje se moraju spomenuti. Da, bilo je puno. Kad bi kažemo puno, to je 4, 5 ili 6, za nas je to puno. Ljudi koji su ostavili pisani trag o Novom Selu ili svoja razmišljanja koja su asocijativno vezana i emotivno vezana uz Novo Selo. Ja ću krenuti po redu. Prvu knjigu ili prvi uradak koji je ugledao kao knjiga Lice svjetla ili dana je knjiga Nikole Niđe Blaževića, čovjeka rođenog negdje 40. godina, ako se ne varam, koji je napisao knjigu naslovivši je Ovovremeni zapisi sa obale Ukrajine. Ta knjiga, prva knjiga o Novom Selu, nije velikog tiraža, nije velikog formata, ali je interesantna. Nikola kao novinar, tadašnji tvornički novinar, je imao jedan fini pristup da opiše život mlade generacije tinejdžera, novoseljana koji su provodili ljeta na obali Ukrajine. Otprilike to je sadržaj te prve knjige, da ne idem u detalje. Nešto važnije, odnosno puno važnije i su objave, uradci Đure Bilića, koji je kad je došao u mirovinu u poznim godinama objavio čak 4 knjige. Prva knjiga se zvala Novoselska kronika i tu je moja zamjerka jer ne možemo mi biti novoselci, mi smo novoseljani, ali ok, to je stvar autora koja je isto dala prve naznake koje sam ja možda, da budem skroman reći, proširio u svojoj monografiji o nastanku sela, o njegovoj povijesti, bez spominjanja ljudi kroz te povijesne etape kroz koje je selo prolazilo. Nakon nje je napisao jedno autobiografsko djelo koje se zove Goli otok i Dabravina, gdje to je više autobiografski njegov prolazak, znači kao vojnik partije je završio na Golom otoku i isto izuzetno vrijedna knjiga. A ono što je najvažnije za njegov rod Bilića, to je jedna knjiga u 2 dijela, koja obrađuje, jednostavnog naziva je Bilići i obrađuje svu genealogiju roda ili bolje reći prezimena Bilića na području bivše Jugoslavije, na području Hrvatske i na području Bosanske Posavine. Nakon njega se pojavila Enica Stanić, djevojački Rubi Ludano, koja je napisala jednu vrijednu knjigu koja se zove Darovi pakla. Ta knjiga opet na jedan specifičan, da ne kažem ženski način, objašnjava one doživljaje i proživljeno početci rata 1992. godine u samom selu. I evo da ne spominjem stručne knjige koje je objavio Luka Đaković, koje je objavio dr. Anto Matković. Mislim da sam dovoljno rekao uz moju malenkost, ja sam se pridružio da bi to bilo vrijedno spomena. Gospodine Kovačeviću, imajući u vidu da ste, evo, malo ću se ponoviti, živa enciklopedija i hvala Bogu da ste nam još tu, da možemo čuti informaciju više, ne možemo ovu emisiju završiti, a ne pomenuti povijest vaše župe. Znamo da su Hrvati katolici na području Bosanske Posavine usko vezani uz svoje župe, uz svoje župne zajednice. Vi ste nam prije početka ove emisije rekli kako je to vrlo bitan dio povijesti vašega sela, pa evo, ako možete u kratkim crtama reći nam nešto i o župnoj zajednici u Novom Selu.
Vrlo je važno spomenuti župu ili župnu zajednicu, tada Otočka, kako se selo zvalo, kasnije Novog Sela, jer ona zaista ima veoma, veoma bogatu povijest. Župa je utemeljena, mislim, u veljači 1911. godine dekretom tadašnjeg nadbiskupa Josipa Štadlera i s ponosom, iako smo je tražili prije, s ponosom smo je prihvatili i prihvatili smo i tog prvog župnika koji je inače rođen u Novom Selu. Znači, prvi čovjek, iako on nije obiteljski novoseljanin, je Juraj Đura Majetić. Oni su negdje iz Gorskog Kotara, službom su roditelji došli i oni su, čak njegova obitelj je kupila prvu građu za prvu drvenu crkvu. To stoji fino zapisano. Ta župna zajednica je nastala iz župe Bosanski Brod odvajajući se, a prije toga je pripadala zajedno sa Bosansko-brodskom župom župi Koraće. I mi svi novoseljani moramo biti zahvalni za taj duhovni dio i fratrima Koračanske župe. Kroz cijelo to vrijeme gradnje crkve, hvala Bogu, evo ponovno, koja je uništena, ona originalna prva crkva koja je sagrađena sredinom 20. godina, sada imamo, kažu, još ljepšu. Mi bi volili da je još punija, međutim objektivnost su takve. Uz župu, ukratko ću samo reći, vrlo je važno da smo mi imali groblje od 1880. godine. Znači, ovo sada, kad se prolazi u pravcu Dervente, jedno fino, lijepo uređeno groblje je utemeljeno prije što smo dobili župu. Prije nego što je utemeljena i nadbiskupija, ona je 1882. godine, koliko sjećam, utemeljena. Mi smo počeli smo već tada tražiti i imali smo nešto specifično. Ono što je ostalo, zapamćeno i što s ponosom ističemo vezano za župnu zajednicu, to je pogrebno društvo. To je udruga koja je bila registrirana. Ona je utemeljena 1935. godine i imala je svoja posebna, mi smo to zvali mrtvačka kola, ali bolje reći pogrebna kola, koja su dopremljena iz Zagreba, i to smo zahvaljujući našim željezničarima, koji je bilo puno u selu. Oni su kupili, oni su prevezli i to je funkcioniralo sve do 1992. godine. Nažalost, tragom su nestala u vihoru ovog zadnjeg rata i jedna lijepa uspomena, tako da osim fotografija i nemamo više sličnih ili dokazivih stvari o tom pogrebnom društvu. Ima tu puno osoba, novoseljana, koji su kroz duhovna zvanja se isprofilirali i koji, hvala Bogu, i dan danas žive i djeluju širom svijeta. Od Australije, preko Austrije, Njemačke, evo, profesora Odobašća smo spomenuli, on je u Sarajevu i ponosni smo na svi njih. Gospodine Jozo, hvala vam lijepo što ste izdvojili jedan dio svojega vremena za svoju Bosansku Posavinu i što ćete naravno s nama biti dok nas zdravlje služi do kraja života. A mi ćemo, dragi prijatelji, ovu našu današnju emisiju završiti sa riječima koje puno govore o budućnosti, riječi pokojne bake Mande. Sine moj, Bosansku Posavinu ništa ne može uništiti. Hvala vam na pozornosti.